Na početku himna Republike Hrvatske. Hvala lijepa našim bečarinama. Još jednom, hvaljen Isus i Marija, dobra večer svima vama, dragi gosti, dragi posjetitelji. Dobro nam došli na 10. jubilarnu kulturno-umjetničku manifestaciju Selo moje na Brdašcu, koja se i ove godine održava u sklopu 51. đakovačkih vezova. Na početku mi dopustite da pozdravim uvažene goste županije Osječko-baranjske gospodina Vladimira Šišljagića. Gradonačelnika grada Đakova, gospodina Zorana Vinkovića. Predsjednika mjesnog odbora Kuševca, gospodina Franju Drnjančevića. Župnika župe Kuševac, gospodina velečasnoga Mihajla Mađarevića. S nama su večeras i direktorica turističke zajednice grada Đakova, gospođa Marija Burek. I predsjednik Sakuda Đakovštine, gospodin Tomislav Vuković. Sada bih zamolio predsjednicu KUD-a Kuševac, gospođu Blaženko Lulić, da nam uputi pozdravne riječi. Pozdrav svima, dragi prijatelji, gosti, uzvanici. Evo, naša 10. manifestacija. Kad smo ju prvi puta pripremali prije 10 godina, nismo znali ni da ćemo biti uvršteni u đakovačke vezove, niti da će se ovako odazivati naše selo. Nismo znali ništa. Ali evo, sad smo ponosni na to i drago mi je što nas uvijek pratite, što nas bodrite. Još ću vam se kasnije uputiti sa par riječi, a sada uživajte u jednom dijelu kulturno-umjetničkog programa. Prije nego što pozovemo predsjednika mjesnog odbora, gospodina Franju Drnjančevića, jedna mala isprika. Gospodin Tomislav Vuković je predsjednik Sakuda grada Đakova. Isprika, Tomislave. Molio bih sada gospodina Franju da nam se obrati. Cijenjeni gosti, dragi moji Kuševčani, dragi takmičari,
Kudovci, vi ste za mene umjetnici. Vas smo čekali danas, žarko, da nam se predstavite, jer ovaj naš kud koji je stvoren jako, jako oskudno u ratu, slavi prvi jubilej, to je 10 godina jubilarnog djelovanja. Ja u ime kuda i u ime sela kojem sam predsjednik moram pozdraviti i uvažavati svoje goste. Prije svega gospodina gradonačelnika koji je pokrovitelj naših jubilarnih 10 vezova. Gospodina Vladimira Šišljagića, župana, nazočnog ovdje na našim jubilarnim vezovima. Na najdužim dugo velečasnoga Mihajla, našeg kao domaćina. Dragi gosti, danas je za Kuševac praznik. Vidite šta piše ovdje. 10. kulturna manifestacija selo moje na prebivalištu Kuševac. To smo mi, a ne samo mi, nego naša djeca i naša mladost je. Ispred sela Kuševac i mjesnog odbora i svoje osobno ime želim pozdraviti i zahvaliti gospođi Blaženki Lulić, Aniti Lučić, koji nose na svojim leđima sav teret organizacije i svega. Hvala vam, hvala vam uvijek. Neću duljiti daleko. Dragi gosti, dragi prijatelji, danas se osjećate kod nas udobno, sigurno i zadovoljno. Hvala vam na posjeti, hvala vam i vama čestitam još jedan put 10. jubilarnu godišnicu kuda. Hvala. Hvala lijepa predsjedniku mjesnog odbora. Zamolio bih gospodina župana da nam se obrati sa nekoliko riječi. Izvolite. Drage Kuševčanke i Kuševčani, dragi uzvanici, svi vi koji uživate u našoj tradiciji i kulturnoj baštini, ali i u ovoj našoj Đakovštini, želim vam pozdraviti ispred sve cjelokupne Osječko-baranjske županije, svih žitelja, ali i u svoje osobno ime. Naravno, gradonačelnika, našeg župnika, sve vas organizatore, posebno Kulturno-umjetničko društvo iz Kuševca, koje evo još jednom po 10. puta priredilo nam uživanje ovdje u srcu Slavonije. U nošnjama, u pjesmi, u plesu i u svemu onome što nosimo u duši i srcu. Čestitam organizatorima, pokroviteljima, ali i svima vama kulturno-umjetničkim društvima iz drugih dijela Osječko-baranjske županije, koji su evo i ovom prigodom, ali 10. jubilarni puta ovdje u Kuševcu na ovoj kulturnoj manifestaciji. Svako dobro vam želim. Hvala lijepa gospodinu županu. A sada bih zamolio gradonačelnika grada Đakova, gospodina Zorana Vinkovića, da i službeno otvori ovu našu 10. jubilarnu manifestaciju. Ja bih danas trebao šutiti. Ali evo, ja vas sve pozdravljam. Želim da se ugodno osjećate u ovom novom, u dijelu novog vezovskog šatora. Želim pozdraviti sve goste, sve Kuševčanke, Kuševčane, sve kudove, a posebno evo zahvalu kudu Kuševac koji evo 10. godinu jubilarnu održava ovu manifestaciju Selo moje na Brdašcu. I ovo je evo i službeno početak programa 51. Đakovačkih vezova. Želim vam da i dalje čuvate tradiciju, da ovaj kud ima što više članova i da svi zajedno uživamo u ovom cjelokupnom programu,
a ja vas pozivam da zajedno otvorimo 7. srpnja 51. Đakovačke vezove. Proglašavam selo na Brdasu otvorim. Hvala vam lijepo. Hvala našem gradonačelniku, a sada je vrijeme da nam počne kulturni program. Prvi će nam se predstaviti domaćini naš Kut Kuševac. Kut Kuševac djeluje 10 godina, a iza sebe ima niz nastupa unutar i izvan granica Hrvatske. Istaknuli bi neizostavne nastupe na đakovačkim vezovima kao i na đakovačkim bušarima, nastupe u Kutini, Grudama, Tomislavgradu, Brinju, Letovaniću, Ogulinu, Šibeniku, Vinkovačkim jesenima, a posebno ističemo put u Istanbul, gdje ne bismo otišli bez podrške grada Đakova, također i županije Osječko-baranjske, ostalih sponzora i naših mještana. Kut Kuševac broji 40 članova sa željom da nas se priključe i novi. Ovim putem pozivam sve nove članove koji žele biti članovi KUD-a, posebno mlade, da nas se priključe. U KUD-u djeluju skupine dječja, odrasla, tamburaška, a njegujemo izvorni folklor Đakovštine. Dječja skupina koja će se sada prva predstaviti broji 20 djece. Do sada su nastupali na malim đakovačkim vezovima, vinkovačkim jesenima, piškorevcima, budrovcima, selcima i drugdje. Voditeljice dječje skupine su Blaženka Lulić i Marica Ivanda. Oni će nam se predstaviti s brojalicama i dječjim kolima. Podržimo ih jednim velikim pljeskom. Thank you.
Hvala lijepo našim najmlađima. Evo vidite, pravi poticaj za uključiti se u KUD. Sada će nam se nastupaju odasa skupina KUD-a Kuševac. Oni redovito održavaju plesne i pjevačke probe. Voditelj folklora je gospodin Zdravko Mijatović. Danas će nam se predstaviti spletom Drumarac, Ajde noga za nogama, Tandora, Čiro, Kabanica, Jaši baba Dorata, Hopa cupa i Bečarac. Pozdravimo odasu skupinu KUD-a Kuševac.
Dragi prijatelji, gosti, rekla sam da ću se još jednom vratiti. Rekli smo, ovo je 10. manifestacija Selo moje na Brdašcu. A prije 10 godina u ovo vrijeme kut Kuševac nije ni postojao. Puno dobrih ljudi su nam pomogli da bi došli do ovoga što jesmo. Kut Kuševac je osnovan 2007. godine, ali u rujnu. Mi smo se odvažili 2008. napraviti prvu manifestaciju Selo moje na Brdašcu. Tom prilikom mi se želimo zahvaliti pojedincima i firmama koje su nas pratile u tome, isto tako i udrugama. Pa ćemo krenuti od prvih. Ja bih molila gospodina Zorana Vinkovića, gradonačelnika grada Đakova, da dođe primiti svoju zahvalnicu. Gradonačelniče, evo ovo je iskreno od nas za svih ovih 10 godina. Mi prije 10 godina nismo imali ni ime Kuda Kuševac, a da ne govorimo sve ostalo što se tiče nošnji instrumenata. To vam je hvala od nas za svaku nošnju, za svaki instrument koji ste nam dali. Mi smo se trudili koliko smo mogli nositi tu nošnju i promovirati. Nosili smo ime Kuda Kuševac ovog sela, isto tako i grada Đakova. Još jednom hvala. Hvala vam. Kako ja sad moram se
Hvala vama. Ja bih molila gospodina župana, ako je još negdje prisutan, za županiju Osječko-baranjsku. Gospodine gradonačelniče, hoćete vi za župana primiti, s obzirom da je otišao? Pa nema veze. Neko treba primiti. Odnjećemo, dobro. Molila bih gospodina Tomislava Vukovića, predsjednika Sakuda grada Đakova, da primi zahvalnicu za Sakud grada Đakova. Nas bodrite, što nas držite, nastavite tako i dalje. Evo. Ok, i ovo? Da. Ja neću. Molila bih gospođu Mariju Burek, direktoricu turističke zajednice grada Đakova. Sljedeća zahvalnica ide župi kraljica Svete Krunice Kuševac. Župniče, nećemo svakog pratiti riječima, ali na mislim da ćemo nastaviti istom tempu kao što smo do sada. Još ćemo poraditi na kućnom pjevanju. Molila bi predsjednika vijeća mjesnog odbora Kuševac da dođe po zahvalnicu. Molila bih ako ima predstavnik osnovne škole Josipa Antuna Čolnića, ako nema, ravnatelj će dobiti zahvalnicu. Molila bih predstavnika lovačke udruge Garav Dol za zahvalnicu. Za tvog muža. Neću oni. Evo, može. Predstavnik nogometnog kluba Torpedo Kuševac. Molila bi gospodina Stipu Grbešu, jednoga od najdugovječnijih članova nadzornog odbora KUD-a Kuševac. Zatim zahvalnica ide pekari Klas Kuševac. Je li Vedrana tu? Je, negdje. Ne znam, nisu čuli. Anita nema. Molila bi gospođu Baricu Juroš da dođe primiti svoju zahvalnicu. Jedan od zaslužnih za osnivanje našega KUD-a, isto tako jedan od dužih članova nadzornog odbora, gospodin Josip Barišić.
Ako je gospodin Daniel Funtek negdje u blizini, molila bi da dođe po svoju zahvalnicu. Ako nije, žito ništa. Dobro. Molila bi drugu predsjednicu KUD-a Kuševa da dođe po svoju zahvalnicu, gospođu Katicu Vrbešić. Molila bi gospodina Milana Štimca da dođe po svoju zahvalnicu. Sad osobno. Molila bi našega tamburaša koji svira u KUD-u Kuševac, inače je iz Selaca, gospodina Stjepana Brataljenovića, da dođe po svoju zahvalnicu, ako je tu negdje. Nastupao je, ali je zbrisao izgleda. Ovo ništa, ništa, nje nema, nema ni rođa. Molila bi nekoga od obitelji Pejić da dođe primit zahvalnicu. Lagator nije tu, Pero nije tu, da pročitam. Ako je gospodin Pero Kovačević negdje prisutan, molila bi da preuzme svoju zahvalnicu, ako nije, dobit će ju naknadno. Zatim, gospodin Darko Kopecki, ako je negdje u blizini, ili netko od obitelji Kopecki. Molila bi gospodina koji je od svih 10 manifestacija samo jednu propustio, i to iz razloga što je bio u Afganistanu. Molim našeg dugogodišnjeg voditelja, gospodina Ivana Andrića, da primi svoju zahvalnicu. Hvala. I tebi. Redom. Evo, zahvaljujem još jednom svima. Ovi koji nisu ovdje prisutni, mi ćemo njima osobno uručiti. Hvala još jednom. Hvala lijepo. Mislili ste da to dugo trajati, međutim, evo ga, završili smo. Sada su na redu Tamburaški orkestar općine Semeljci. Tamburaški orkestar općine Semeljci osnovan je kao udruga u 12. mjesecu 2013. godine s ciljem očuvanja i razvijanja tamburaške glazbe, odgoja mladih glazbenika te promicanja glazbene baštine našega kraja. Stvorivši materijalne uvjete, s aktivnim djelovanjem počinju u svibnju 2014. godine. Trenutno orkestar broji 25 članova, od kojih su njih 12 mlađi od 17 godina, što jasno ukazuje na svijetlu budućnost i velike mogućnosti za kvalitativni napredak. Iako djeluju tek 3 godine, orkestar je ostvario niz zapaženih nastupa, od kojih bismo izdvojili gostovanja na međunarodnim festivalima tamburaških orkestara u Makedoniji, gdje su osvojili prvo mjesto u mjestu Kratovo, i u Srbiji mjesto Starčevo 3. mjesto. U Rumi su dobili zlatnu plaketu, a snimljen je i nosač zvuka s božićnim pjesmama. Repertoar orkestra iznimno je širok i raznovrstan. Od narodnih pjesama i plesova, crkvene i narodne glazbe, preko poznatih brojeva filmske i klasične, pa sve do suvremene i zabavne glazbe, čime postižu prepoznatljivost zvučanja njihovog orkestra. Voditelj orkestra je gospodin Vlado Čatić. Predstavit će nam se skladbama Ustan mi dođu tambure Krunoslav Stipa Bogutovac i Helena Bogutovac, Slavonska svitanja Vlado Čatić, Pismo Čali, Čale moj, vokalni solist Robert Adamček. Tamburaški orkestar općine Semeljci.
Još jedan prođe dan, tuđim suncem obasjan, a već odavno tuđi zrak ja dišem. I sam sam sebi stran, hrast iz zemlje iščupan, a ne nađo korijen nikad više. Oči kad sklopim umorne, u san mi dođu tambure i vrani konjig izdavi, jure dok se ne razdani, jure kao nekada, meni više nikada. Al možda da će Bog da do kraja vijeka svog starom kraju opet pružim ruke. A ne tražim puno ja, miris sjena košena i djetinstva moga drage zvuke. Oči kad sklopim umorne, u san mi dođu tambure i vrani konjig izdavi, jure dok se ne razdani, jure kao nekada, meni više nikada. Oči kad sklopim umorne, u san mi dođu tambure i vrani konjig izdavi, jure dok se ne razdani, jure kao nekada, meni više nikada. Jure kao nekada, meni više nikada. Hvala.
Dobar dan, dobri ljudi. Sasa na resa, doša sam peli. Mater govori da sam ti nali i da sam isti, a tvoja slika kad si me ono s materom slika. Čale moj, svak mi se ruga, da si uteka, mater govori da si joj reka. Zdravion se kleja, da ćeš se vratit, voli životom svojim to plati. Časi posla mi tisne i kraće, mater je uvijek u tvojoj vešti, a nam se smiju da smo hurešti. Čale ja bi čale, a druga dica jema tu za se svojega oca. S
tobom se igrat, uz tebe ležat, slušat te pričat, uvijek te gledat, čale. Čekam te uvijek, da nam se vratiš. Nitko ne misli svoj dug da platiš. Vena uz mater, u miru živiš. Pa da nam opet kuću poživiš. Čale moj, mater će uvrit od velog jada, ko će pogledat na mene tada, vrati se čale. Barem brez šolda, jer bo te voli, čale moj, čale Bravo, bravo, Semeljci. Molio bi predstavnika orkestra da preuzme svoju zahvalicu. Evo, dok se Bina malo pospremi, koristim priliku pozvati vas na veliki izbor osvježavajući pića, hrane, saroštilja koji su pripremili vrijedni članovi našega KUD-a, a i drugi mještani. Pogledajte samo kako su vrijedni, kako prebacuju one ćevape. Navalite, narode! Evo, na odlasku su gradonačelnik. Hvala lijepa. Niste? A tu ste. Opa. Opa, stigo nam jedan krasan, jedan predivan prijatelj naš veličasni, Ivica Rebić. Sljedeći koji će nam se predstaviti su članovi kulturno-umjetničkog društva Ljuba Voda iz mjesta Ljubešćica pored Varaždina. Kulturno-umjetničko društvo Ljuba Voda utemeljeno je prije 11 godina s ciljem očuvanja tradicije Ljubeškog kraja. Broji oko 35 članova kroz tri sekcije, folklorna, tamburaška i dramska. Nastupaju na svim važnim kulturnim događajima općine, ali i šireg područja, te su redoviti sudionici županijske smote koreografiranog folklora. Gostovali su na snimanju Lijepom našom u Ljubešćici i Trnovcu, te u susjednoj Mađarskoj. Predstavit će nam se sa dvije koreografije. U ovom njihovom prvom izlasku vidjet ćemo ih ponovo. Vidjet ćemo koreografiju Zagorje Ninoslava Valjka u kojem je prikazan splet zagorskih plesova. Pozdravimo jednim velikim pljeskom naše goste iz Varaždinske županije. Thank you.
Gašći! Enzerica! Thank you.
Jel vidite zašto kažu veseli Zagorci? Obzirom da su ovako veseli, imat će priliku još jednom večeras nastupiti. Sljedeći naši gosti dolaze nam zapravo iz našega susjedstva. To je kulturno-umjetničko društvo Zora iz Piškorevaca. Društvo je osnovano davne 1927. godine, ali s vremenom i stjecanjem uvjeta zaživjela je plesna, tamburaška i pjevačka sekcija. U nekoliko navrata zbog općih okolnosti u društvu, rata, poratnih godina, društvo je nakratko prekidalo s radom, ali isti nikada nije u potpunosti ugašen do današnjega dana. Bilo je dana kada je društvo djelovalo samo zatajno, njegujući stare tradicijske običaje, pjesmu i ples. Nakon Domovinskog rata, rad društva je uveliko uznapredovao koristeći bogate kulturne sadržaje, izvornost tradicijske kulturno-povijesne cjeline svoga mjesta, Đakovštine, Slavonije i Baranje. Isto je prepoznatljivo svojim scenskim nastupom i izričajem. Rijetka su mjesta, pozornice, manifestacije i opća događanja gdje isto nije ostvarilo svoj trag diljem Lijepe naše, ali i kroz program međunarodne suradnje. Isto je polučilo mnoštvo nagrada, priznanja, plakata. Izdvajaju Grand Prix u Italiji, prvo mjesto u Parizu, povelju zahvalnosti grada Đakova za očuvanje starih i izvornih tradicijskih običaja i općenito za doprinos kulturi i društvenoj zajednici. Društvo konstantno broji 90-ak članova u dječjoj, srednjoj, odrasloj, tamburaškoj te veteranskoj sekciji. Organizatori su već opće poznate manifestacije Piškarevački sokaci te dječje smotre Sveta Lucija. Ove godine društvo slavi 90. obljetnicu. Predsjednik KUD-a je gospodin Zlatko Mezej, voditeljica i koreografkinja je profesorica Maja Nikačević. Danas će nam se predstaviti sa spletom slavonskih plesova i pjesme pod nazivom Gdje se skrila Slavonija koju volim ja. KUD Piškorevci. Branili je hrabro
Hvala lijepo Kudu Zora Piškorici. Molim bi predstavnika Kuda da primi svoju zahvalicu. Molim vas. Jednog predstavnika Kuda. Aha, dobio sam i ja nagradu. Dobro. Tradicija je tradicija. Da ne bih ja prekinio, na redu je onaj moj vic.
obzirom da je izborna šutnja, 1% izborni. Razgovaraju Amerikanac, Japanac i Hrvat o izborima. Kaže Amerikanac, kod nas birači nakon 2 sata znaju rezultate izbora. Kaže Japanac, to nije ništa. Kod nas birači nakon 2 minute znaju rezultate izbora. Kaže Hrvat, o čemu vas dvojica? Kod nas birači 2 mjeseca unaprijed znaju rezultate izbora. Dobro. Da, ovo je baš lijeva. Ne može svaki godin biti smiješan vic. Dalje, nije, da. Dobro. Sljedeće nastupaju muška vokalna skupina Bečarine Kuda Tena Đakovo. Utemeljeni su 2000. godine na inicijativu Ivice Prepunića Gite i Jakoba Mandića. Osim slavonskom, bave se i starogradskom pjesmom. Izdali su 6 nosača zvuka, 5 spotova i 1 spomenicu 2000-2010. Sudjelovali su na 4 festivala Zlatne žice u Požegi, od toga 2 puta osvojili 1. nagradu za najslavonski tekst, Tvrtko Gačić za Moju dušu i Zdravko Carević za Zlatovez. Nagradu dodjeljuje Radio Osijek. Moja duša do danas doživjela je oko 950 tisuća preslušavanja na YouTube-u. Danas će nam otpjevati Po livadi pala kiša rosulja, pjesmovođa Mato Pavić, i Srce Slavonije, pjesmovođa Vlado Moskalj. Pozdravimo naše Bečarine! Draže Đakovo, svima.
svima kažem da sam iz Ravnice, djete šuma kodne oranice, Slavonac sam, toga se ne sramim, po rođenju pravi Đakovčani. Kada čujem katedrale zvona, to po silni rat trčani konja, da zapjevam pjesmu Šokadije, Đakovo je srce Slavonije, da zapjevam pjesmu Šokadije, Đakovo je srce Slavonije. Svima kažem da sam iz Ravnice, djete šuma plodne oranice, Slavonac sam, toga se ne sramim, po rođenju pravi Đakovčani. Svima kažem da sam iz Ravnice, djete šuma plodne oranice, Slavonac sam, toga se ne sramim, po rođenju pravi Đakovčani, po rođenju pravi Đakovčani. Hvala našim Bečarinama, molio bih predstavnika da preuzme zahvalnicu. Može, može. Da, može, može. Hvala lijepa još jednom Bečarinama. Sada nam dolaze dragi gosti iz susjedne Bosne i Hercegovine, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Napredak iz Odžaka. HAKUD Napredak Odžak osnovano je 2003. godine, a broji preko 100 članova, uglavnom mladih. Putuju i nastupaju po čitavoj Europi, čuvajući od zaborava našu izvornu tradiciju. Organizatori su svih važnijih kulturnih manifestacija u Odžaku. KUD se aktivno bavi i humanitarnim radom, a također rade i na edukaciji mladih kako očuvati izvorne običaje svoga kraja. Predsjednica KUD-a je gospođa Marica Hrnkaš, a voditeljica je gospođa Zdenka Barukčić. Predstavit će nam se kolima odžačkog kraja, Zavrzlama, Osmica i Varalica. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Napredak Odžak. Thank you.
Hvala lijepa našim gostima iz Bosne i Hercegovine. Molio bih predstavnika Hakuda da dođe po svoju zahvalnicu. Obzirom da vidim da vam se sviđa, umorili ste se pljeskajući, pa vas ponovo pozivam na veliki izbor osvježavajućih pića, hrane sa našeg roštilja. Pogledajte samo kuhare kako rade. I naravno, tombola još uvijek vrijedi. Članovi, članice Kuda prodaju tombole. Vrlo su bogate nagrade, a prva nagrada je jako velika. Nemojte reći šta je. Nemojte reći. Dobro. Vesela šokadija iz Lapovaca, to je sljedeće kulturno-umjetničko društvo koje će se predstaviti večeras, a osnovano je 1. listopada 2013. godine s ciljem očuvanja tradicije i običaja njihova sela. Ponosi se gostovanjima diljem Republike Hrvatske i inozemstvu, te imaju dvije smote koje organiziraju KUD, jesen u Lapovcima i božićni koncert. Voditelj je gospodin Ivica Klopan. KUD djeluje u dvije sekcije, odrasloj i tamburaškoj. Predstavlja se pjesmom te spletom slavonskih kola Ajmo cure, ajmo se okretat, Mista, Dorat, Kalendari, Aj na lijevo, Šokačko kolo i Bečarac. KUD, Vesela šokadija, Lapovci.
Hvala lijepa, Veselo Šokadi iz Lapovaca. Molio bi predstavnika KUD-a da preuzme zahvalnicu. Počeo sam ja poklone dobivati. Iz naše lijepe Baranje dolazi nam folklorni ansambl Bilje iz mjesta Bilje. Folklorna skupina Bilje osnovana je u veljači 2005. godine pri Hrvatsko-mađarskom kulturnom centru u Bilju s ciljem njegovanja tradicijske kulture kako plesom, tako i pjesmom te narodnim običajima kraja iz kojega dolazi Baranja, ali i Hrvatske u cijelosti. Folklorna skupina počinje djelovati samostalno kao folklorni ansambl Bilje u studenom 2009. godine. Dosadašnjim radom i zalaganjem članova folklornog ansambla ostvareni su mnogobrojni nastupi u Hrvatskoj i inozemstvu, Mađarskoj, Njemačkoj, Bosni i Hercegovini, te na domaćoj sceni uzvratni posjeti gostiju iz ostalih folklornih ansambala diljem Hrvatske i inozemstva. Na repertoaru folklornog ansambla su koreografija sa područja Hrvatske. Za sada su to Slavonija, Baranja, Međimurje, Zagorje, Posavina, Splitski plesovi te Bunjevački plesovi. Sve koreografije su zamisao voditelja gospodina Nedeljka Hačeka, koreografa i stručnog voditelja prema kriterijima Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja, koji je pravi zaljubljenik u folklor u kojem već aktivno sudjeluje više od 40 godina. Voditelj tamburaša je Zvonimir Slamek. Koreografija Mislila sam da je pudarit lipo, pjesme i plesovi Baranje. Ansambl Bilje, Bilje! Thank you.
Hvala lijepa našim Barancima. Molio bih predstavnika da preuzme zahvalnicu. A sada na pozornicu ponovo dolaze članovi i članice KUD-a Ljuba Voda iz Ljubešćice. Kako smo i najavili, izveće koreografiju zginula je Pikuša, koreografa tima Horvaćanina, gdje se izvodi spleti međimurskih plesova. Tamburašku sekciju pripremuje gospodin Ratko Kadović. KUD Ljuba Voda Ljubešćica. Thank you.
Hvala lijepa. Pozivam i predstavnika KUD-a Ljuba Voda da primi zahvalnicu. Hvala vama. Šta sam darova dobio. Dobro, hvala lijepo svima. Hvala vama na odazivu što ste uveličali ovu našu manifestaciju i pozivam vas sve sutra u 16 sati nastup dječji skupina. Dođite, uveličajte i njima na njihovo slavlje. Vidimo se na godinu na 11. manifestaciji, a ostatak večera želim vam uz tamburaški sastav Brace i nemojte zaboraviti svakako tombole. Hvala lijepa.